Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav na početku još jednog izdanja emisije Kronika grada Solina. U narednih 20 minuta ostanite u našem društvu i pogledajte što smo sve pripremili za vas. Osnovna škola Kralja Zvonimira, koja je otvorena u rujnu prošle godine, proslavila je svoj dan uz pjesmu i ples. Učenike i djelatnike dodatno je razveselila uporabna dozvola za školsku sportsku dvoranu i kuhinju, pa će tako rad u ovoj četvrtoj solinskoj osmoljetki biti znatno olakšan. 15. svibnja Osnovna škola Kralja Zvonimira slavi svoj dan. Naime, 15. svibnja slavi se i blagdan svetih solinskih mučenika, zaštitnika župe solinskih mučenika, ali i svjetski dan obitelji. Bila je ovo lijepa prigoda da se u četvrtoj solinskoj osmoljetki uz pjesmu i ples okupe učenici, njihovi učitelji i roditelji, ali i brojni prijatelji škole. S velikim zadovoljstvom i ponosom smo danas ovdje, mi iz Županije, koja je investitor na izgradnji ovog objekta ovdje u Solinu, i donijeli smo grad Solin zajedno sa gradom jedan prelijepi objekt koji, evo, u potpunosti udovoljava svim pedagoškim standardima. Mi sada, evo, s ovom školom smo na neki način zaokružili Solin, ali imamo još potrebe i Solin raste u demografskom smislu, tako da ćemo morati sagledati i kroz novu mrežu škola upisna područja i vrlo vjerojatno u doglednoj budućnosti razmišljati o još nekim rješenjima za podizanje pedagoškog standarda. Ravnateljica Snježana Rađa nije krila zadovoljstvo uporabnom dozvolom, koja je dodatno razveselila i učenike i djelatnike, jer će im rad sad biti znatno olakšan. Danas smo imali zaista lijepo zadovoljstvo i čak da smo 5 do 12 dobili uporabnu dozvolu i za drugu i treću funkcionalnu cjelinu, za sportsku dvoranu i kuhinju. Tako da smo uklopili u ovaj dan škole zaista jedno prekrasno zdanje ove dvorane i kuhinje, evo, kao što vidite, na radost svih nas, osobito onima kojima je namijenjena djeci. Osnovna škola Kralja Zvonimira broji preko 470 učenika. Radi u dvije smjene i jedina je solinska škola s produženim boravkom. Interes je jako veliki, za razliku od lanjske godine gdje su bili na nekim počecima, dakle, što neznanje, što malo nesnalažljivo svih nas. Ove godine imamo izrazito veliki interes za produženi boravak, što kao primamo informacije s terena, nije samo u nas ovdje, nego i u drugim školama, ali s obzirom da je ovo jedina škola na području grada Solina koja ima program produženog boravka, zaista interes je veliki. Zamjenik splitsko-dalmatinskog župana Luka Brčić nije propustio ovaj značajan dan za školu u koju je uloženo 45 milijuna kuna. Dugo se čekalo i bio je to jedan mukotrpan put, ali kada se napravi ovako lijepo zdanje, evo, danas smo dobili, znači, uporabnu dozvolu za dvoranu, za kuhinju. Škola je prije toga otvorena, znači 45 milijuna kuna. Vrijedno zdanje i, evo, ja mislim da je ovo jedna od najljepših i najreprezentativnijih škola u Splitsko-dalmatinskoj županiji, pa zasigurno i šire. I veseli nas, evo, što je škola dupkom puna, što ima djece, što je Solin mladi grad i, evo, kako sam rekao u pozdravnom govoru, kada je riječ o Solinu i kapitalnim ulaganja Splitsko-dalmatinske županije, ovo zasigurno nije finiš, ovo nije gotova priča, jer mladi je grad, sve više djece, nažalost takva situacija nije u mnogim dijelovima naše županije, ali, evo, Solin je jedan pozitivan primjer na razini cijele države Hrvatske. Županija će i u narednom razdoblju ulagati u solinske škole. Uskoro kreće dogradnja osnovne škole Kraljice Jelene, koja broji gotovo 1000 učenika. Kao što sam rekao, djece je sve više potrebi, određeni standardi se moraju poštovati da bi sva djeca, ne samo ovdje u Solinu, već i onim najmanjim područnim školama imali standard koji propisuje osnovni pedagoški odgoj. Za gradonačelnika grada Solina Dalibora Ninčevića ovo je jedan od ljepših dana. Jedan prekrasan dan zapravo, evo, nakon otvaranja škole početkom ove školske godine, doista jedan poseban dan. I rekao bih, nije slučajno da je upravo vezan i za dan obitelji, za dan svetih solinskih mučenika koji će u buduće i uvijek pratiti ovu školu i biti, pored župe, biti zaštitnik ove škole i djece koji pohađaju ovu školu. Danas je poseban dan iz drugog razloga, što, evo, i nakon nekih problemčića koji je bilo, evo, konačno smo dobili dobru vijest iz županije, dobivena je uporabna dozvola i za kuhinju i za novu školsku dvoranu, prekrasnu školsku dvoranu koju će koristiti, evo, sada do kraja ove školske godine i djeca tijekom ove školske godine, a naravno i svih budućih godina. Grad će i dalje ulagati u ovaj mjesni odbor.
Evo, mogu isto tako reći, kao što sam rekao i na samoj proslavi, da smo kao grad otkupili jedno veće zemljište ovdje u blizini škole, južno od same zgrade, koje će također služiti kao javni sadržaj, vjerovatno kao uređenje jednog velikeg dječjeg igrališta ili zabavnog parka, ali to ćemo još odlučiti, naravno, sve za potrebe stanovnika ovog dijela našeg grada. Mjesni odbor Rupotina u bliskoj budućnosti bi trebao dobiti i vrtićki centar. Ja čvrsto vjerujem, evo, pri kraju smo ishođenja građevinske dozvole, u proračunu imamo određen iznos sredstava, tempiramo sve da početak radova nekako bude krajem ove kalendarske godine, ali vjerujem, evo, da ćemo za neke dvije godine, godine i po dvije dana dobiti i u mjesnom odboru Rupotina jedan centar u kojem će biti smješten isto tako jedan veći vrtić i drugi sadržaj neophodni za normalno funkcioniranje i za zadovoljavanje potreba naših sugrađana iz tog dijela našeg grada. Bio je ovo dan pun veselja, smijeha i radosti. Učenici i njihovi učitelji pokazali su što su u proteklom razdoblju uvježbali, a najveći osmijeh ipak su izmamili oni najmlađi, prvašići koji su na početku svog obrazovanja. Istoga dana proslavljen je i Svjetski dan obitelji, ali i blagdan svetih solinskih mučenika. Svečano misno slavlje s procesijom predvodio je župnik župe Sveti Kajo don Nikola Bodrožić. 15. svibnja slavimo blagdan svetih solinskih mučenika ubijenih 304. godine. Njihova su imena pronađena u ruševinama bazilike na manastirinama, a sjećamo ih se i danas, puno godina nakon njihove smrti. Mi smo crkva putujuća, imamo crkvu vojujuću. Znači putujuće ne treba objašnjavati, ali vjerujemo u crkvu koja je na nebu. I mi putujemo prema toj crkvi vojujućoj. I svakako je dobro imati pred sobom uzore i zagovornike na ovom našem životnom putu, da ne bismo skrenuli sa pravoga puta. I praksa je crkve bila od samih početaka da svaka župa ima svoje zaštitnike. I tako i ova naša župa dobila je svoje zaštitnike, solinske mučenike, što smatram da je jako dobro, s obzirom da se radi o ljudima koji su živjeli tu prije nego što su došli Hrvati, koji su svjedočili za Isusa Krista, koji su bili neustrašivi i onda nam služe kao uzor u našem životu. Župa solinskih mučenika je relativno mlada župa, osnovana krajem 1988. godine. Počela je nakon djelovati aktivno 1989. To znači lani smo proslavili 30 godina od osnutka župe, a ovo je 30. obljetnica od djelovanja župe, to znači krštenje i vjenčanje, sprovod i svega, matice i tako dalje. Vidite, crkva je živi organizam i u tom svom hodu svaki život ne može sve predvidjeti u samim počecima. Tako i ova naša župna zajednica još je uvijek u formiranju. I dobro je što naša škola nosi ime, odnosno što je izabrala dan solinskih mučenika, onda je nelogično da kaže se škola slavi dan solinskih mučenika, a da župa ne bi slavila dan solinskih mučenika. Župa danas broji preko 4000 stanovnika, a don Ante im na ovaj blagdan poručuje. Budimo neustrašivi navjestitelji riječi Božje. Sveti Pavao kaže, bilo zgodno ili nezgodno vrijeme, navještaj, opominji, kori i tako dalje. Nikad nisu bila baš vremena povoljna za vjeru. Mi mislimo, ali kad malo čitamo životopise svetaca, ja sam vidio sam na sebi da faljivan ako ne čitam životopise svetaca. Evo, na primjer, sada za Alojzije Stepinca koji je rekao na sudu, nema se ja kome šta opravdavati, moja savjest čista. Ja znam da nisam ništa napravio. I šta ću se sada pravdati? To znači jedna neustrašivost vjere, nepokolebljivost. Povodom blagdana svetih solinskih mučenika svečano misno slavlje predvodio je don Nikola Bodrožić, župnik župe Sveti Kajo, koji je između ostalo kazao kako nema života bez mučeništva i žrtve. Što je to privlačno kod mučenika da ih mi štujemo i slavimo? U to vrijeme prvih solinskih mučenika, vrijeme prvog stoljeća, drugog stoljeća, trećeg stoljeća, početka kršćanskog i ovdje na ovim prostorima, bilo je vrijeme koje je obilježilo mnoštvo mučenika. I sigurno je, osim ovih nekoliko kojih su zapisani i upisani, kojih se sjećamo, o kojima govorimo, bilo još mnogo mučenika. Bilo još mnogo onih jednostavnih, običnih ljudi koji su baš zato što su Kristovi bili progonjeni. Nema našega života i nezamisliv je čovjekov život
bez žrtve i bez muke, bez mučeništva. Ne može se proći zemljom čovjek, barem ne, a da ga neće na tom njegovom životu pratiti, bio on vjernik ili ne, pratit će ga žrtva i muka. Ima li normalnoga, ako govorimo o normalnom roditelju, ima li normalnog roditelja koji se neće žrtvovati za svoje dijete? I koji to neće činiti sa uvjerenjem da će to biti za dobro njegova djeteta, za spasenje njegova djeteta, za sreću njegova djeteta, za radost njegova djeteta. I kada se osvjedočiš da se to isplatilo, onda još više ustraješ u toj svojoj muci i svojoj žrtvi. Onda je to prilika da još više rasteš i u ljubavi prema svom djetetu. Dakle, i žrtva, i muka, i ljubav, i vjera međusobno su isprepletene i neodvojive od čovjekova života. A svjedoci smo da je u naše vrijeme danas ima sve više i više mučenika. Da je naše vrijeme ponovno počelo obilovati onim istim mučenicima kakvi su bili i u prvim stoljećima kršćanstva. Što je znak da ta mučeništva nikada ne prestaju. I nema tog vremena u povijesti crkve, nekada manje, nekada više, da je kršćanstvo bilo progonjeno ili prihvaćeno. Ne tako davno, 90. godina, s kolikim oduševljenjem je kršćanstvo bilo prihvaćeno u našem narodu? Sjećamo li se možda brojke kad se nismo slagali je li 96 ili 98% Hrvata katolika? Ili stanovnika u Hrvatskoj koji su se izjasnili bez obzira koje su bili nacionalnosti, izjasnili su se kao katolici 91. 2011. broj je 86. A u ovo naše vrijeme danas, bojim se da je taj broj puno veći. Don Nikola je pozvao sve da slijede primjer solinskih mučenika koji su položili život za svoju vjeru. Dodajmo ovome da je svećanoj svetoj misi prethodila procesija s gospinim kipom. Na Gospinom otoku je nastavljen projekt Živjeti zdravo. Nacionalni program provodi Ministarstvo zdravstva zajedno s Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo i Nastavnim zavodom za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, a na lokalnoj razini provodi se u gradu Solinu. Projekt Živjeti zdravo nastavlja se i dalje u današnjoj aktivnosti. Učenici osnovne škole Kraljice Elena obišli su kontrolne stanice u užem solinskom centru. Treća godina za redom, ako dobro brojim, Živjeti zdravo. Akcija je volonteri u parku, a trenutno se, evo, taman je početak Solin Challenge-a gdje mladi, znači desetogodišnjaci, polaznici osnovne škole Kraljice Jelene, treći razred, traže kontrolne stanice po gradu Solinu i na svakoj kontrolnoj stanici imaju jedan zadatak za odraditi. Vezan je za sport, za aktivnost, za živjeti zdravo, zdrave životne navike. Eto, to je znači danas, sljedećih sat vremena, imaju znači vremenski okvir kada to moraju sa svojim voditeljima proći, dobro se zabaviti, nadam se da će nas kiša pustiti. Želimo ih malo upoznati sa Solinom, pa to su recimo ovdje izvor kraj crkve od Gospe do otoka, znači ova mala pasjenica izad, pa onda onaj park kraj općine, vamo park idu gore, penju se do mjestilišta, do ribogojilišta. Za učenike osnovne škole nema ništa bolje nego kada nastavu odrade van učionice. Tada na pravi način vide ono čemu uče u školskim klupama. U biti je neobično, jako je neobično zato što prvo što je sam aktivnost zaboravljene igre je nešto što je njima interesantno, što su zaboravili, što uopće neki nisu ni znali kako se igra, tako da je bilo izazov i kako njima, a tako i meni da im približim što bolje tu aktivnost. Ipak su to treći razred, 10 godina, cilj je malo upoznati kartu, orijentirati, njima je to po kurikulumu ove godine, orijentacija u prirodi, sjever, kretati se pravilno u grupi kako prelaziti cestu, a ujedno eto, i slušati te svoje voditelje koji su u ovom slučaju srednjoškolci i to koji su išli u školu Kraljice Jelena.
Učiteljica osnovne škole smatra kako se danas živi nezdravije nego prije. Mislim da je mrvicu malo manje zdravije, s obzirom da je i nekako tempo života drugačiji i brži, mislim da je ipak mrvicu sad nezdraviji život, ali se trudimo u školi kroz razno razne aktivnosti, kroz gradivo koje učimo s njima, trudimo se zaista da ih usmjerimo na zdravi život. Akcija Živjeti zdravo, koju provode Nastavni zavod za javno zdravstvo Republike Hrvatske, kao i Županijski zavodi za javno zdravstvo te Ministarstvo zdravstva, nastavlja se i u narednim danima. Održani su izbori za Dječje gradsko vijeće grada Solina. Novi treći saziv imat će 25 malih vijećnika koji će u naredne dvije godine svoj grad pokušati učiniti što ljepšim i ugodnijim mjestom za život najmlađim stanovnicima. Preko 7000 solinske djece dobilo je proteklog tjedna svoje predstavnike u Dječjem gradskom vijeću grada Solina. Njih 25 u naredne će se dvije godine zalagati za više dječjih igrališta i zelenih površina, ljepši i čišći okoliš, a neće zanemariti ni svoje prijatelje kojima je pomoć prijeko potrebna. Vjerojatno ćemo uspjeti učiniti također grad boljim mjestom i uključit ćemo više mladih u naše projekte. Koji će biti tvoji prvi prijedlozi? Pa da se možda napravi više parkova zelenih površina. Predložit ću djeci da se više aktiviraju u odlaganju otpada i o čišćenju nekih zelenih površina. Posebnu pozornost mladi će vijećnici posvetiti ekologiji. Pa nadat ću se davati neke nove ideje i učiniti grad boljim mjestom. Izbori za treći saziv Dječjeg gradskog vijeća grada Solina održani su utorak 14. svibnja s početkom u 13 sati u svim solinskim osnovnim školama. Po prvi put sudjelovali su i učenici osnovne škole Kralja Zvonimira. Odmah čim smo čuli riječ škola i igralište, da su nam ti prijedlozi postali jako zanimljivi i trudit ćemo se svakako što prije ih riješiti na radost svih nas, a ponajprije djece. Prijedloga za još ugodniji život najmlađih Solinjana nije nedostajalo, a konstituiranjem Dječjeg gradskog vijeća te će prijedloge moći proslijediti gradonačelniku Daliboru Ninčeviću. Pa da, evo, po ove godine po prvi puta izbori za Dječje gradsko vijeće, i to treći saziv Dječjeg gradskog vijeća na području grada Solina, provodi se u 4 škole. Naime, po novom statutu Dječjeg gradskog vijeća čini 25 članova, predstavnika 4 osnovnih škola s područja grada Solina. 3 škole će dati po 6 članova Dječjeg gradskog vijeća, a najveća osnovna škola Kraljice Jelene će dati 7 članova Dječjeg gradskog vijeća, što sve ukupno čini 25 članova. Evo danas po prvi puta smo u novoj školi, u osnovnoj školi Kralja Zvonimira, gdje su se proveli izbori za članove Dječjeg gradskog vijeća i zaista djeca su aktivna, imaju dobre ideje, kvalitetne ideje. I nadam se da će evo treći saziv Dječjeg gradskog vijeća donijeti nešto novo. Naime, ideja osnivanja Dječjeg gradskog vijeća jeste prvenstveno bila razviti kod djece humanitarno volonterstvo i naravno sudjelovanje u društvenom životu na području grada Solina. Toga u proteklom mandatu nije nedostajalo. Niz projekata mali su vijećnici uspjeli realizirati. Tako su između ostalog uredili pedijatrijsku ambulantu, a humanitarnim će djelovanjem baviti se i u buduće. Cilj prvog saziva gradskog vijeća je bio i moto i malo bolje je bolje. I s tim nastavlja ovo Dječje gradsko vijeće svoj rad. Humanitarni rad i prvenstveno pomoći svojim kolegama unutar svoje škole. Djeca već tako su napravili u drugom sazivu da su pomagali svojim kolegama, bilo novčano, humanitarno ili jednostavno, evo, kao što ste spomenuli, u pedijatrijsku ordinaciju urediti jednu ambulantu da svakome djetetu koji dolazi u pedijatrijsku ambulantu u Domu zdravlja grada Solina bude ugodno provesti vrijeme čekajući na pregled kod pedijatra. Dječje gradsko vijeće nedavno je posjetilo Hrvatski sabor i grad Zagreb, a zanimljivih putovanja neće nedostajati ni u trećem sazivu. Osim posjeta Hrvatskom saboru, drugi saziv Dječjeg vijeća bio dosta aktivan po pitanju susreta sa kolegama iz drugih gradova. Tako smo imali susret sa kolegama, članima Dječjeg vijeća iz grada Splita, Omiša. Neki su sudjelili na susretima Dječjih vijeća s područja Republike Hrvatske. I evo, imamo u 8. mjesecu, očekuje nas
i izviđački susret sa djecom ne samo s područja Republike Hrvatske nego i Europe, pa nadam se da će biti novih ideja. I evo, malo pre sam i kazala i djeci, jedna od ideja je u trećem sazivu da se uključimo u jednu novu asocijaciju, to je Eurochild, da možemo omogućiti djeci Erasmus programe sa drugim gradovima i drugim školama. Mislim da će to biti jako uspješno. Nakon izbora vijećnika za Dječje gradsko vijeće, uslijedit će izbor dječjeg gradonačelnika kojem će upravljanje prepustiti bivši dječji gradonačelnik Loren Orošnjak. Proteklog je tjedna udruga Moje dijete Solin otvorila svoja vrata i sve posjetitelje pobliže upoznala s projektima koje ova udruga marljivo provodi. Udruga roditelja djece s poteškoćama u razvoju Moje dijete Solin tradicionalno je i ove godine u sklopu obilježavanja Dana otvorenih vrata udruga otvorila svoja vrata svima koji se žele upoznati s aktivnostima i uslugama koje se odvijaju unutar njihove udruge. O udruzi koja uvijek ima otvorena vrata govori Ljubica Milković, voditeljica udruge Moje dijete Solin. Mi smo udruga roditelja djece s teškoćama u razvoju. Trenutno brojimo 201 člana koji nadolazi od Omiša do Trogira na članstvo, s time da nas je naravno najviše iz grada Solina. Mi kao udruga nadopunjujemo jedan dio onog što u državnom sustavu nema dovoljno, a to je znači vezano za logopedske terapije, defektološke usluge psihologa, zatim isto tako provodimo već nekoliko godina projekt pomoćnici u nastavi, s time da tu dopunjujemo ponovo rad sustava. Uz to postoji organizirano slobodno vrijeme za djecu s poteškoćama i osobe s invaliditetom, jer svi moraju imati priliku i mogućnost pokazati svoje talente. Obilježavanje manifestacije započelo je likovnom radionicom koja je poslužila prvenstveno kao kreativno i kvalitetno druženje. To je u stvari i druženje gdje nam dolaze volonteri, jer naravno volonteri mogu isključivo biti na grupnim terapijama. Na individualnom radu i tamo gdje se radi individualno sa djecom, tu ipak ne možemo primiti volontere. Tu radi određena struka koja sa iskustvom i radi sa djecom sa teškoćama. Okupljenima se pridružila i vatrogasna postrojba koja je između ostalog prezentirala kako brzo i učinkovito koristiti vatrogasni aparat. Ovo je druga godina zaredom da dolazimo u posjetu udruzi roditelja djece sa posebnim poteškoćama u razvoju zapravo. I evo, nekako ta posjeta i nas kao ljude koji smo po svom pozivu osjetljivi na tuđu nesreću, zapravo nas oplemeni i nekako nam uljepša ovo vrijeme. Djelatnici i vanjski stručni suradnici udruge bili su na raspolaganju za sva pitanja, od ponuđenih tretmana i vježbi do mogućnosti volontiranja. Osnovni cilj projekta je potaknuti što veći broj građana, organizacija i institucija iz cijele Hrvatske na volontiranju u različitim društveno korisnim aktivnostima. Volonteri nastoje biti promjena koju žele vidjeti u svijetu. Ja i još dvije kolegice ovdje volontiramo oko mjesec dana i prisustvovali smo likovnim radionicama, promatrali smo fizikalnu terapiju, bili smo na radu kod logopeda i jako je lijepo i korisno biti volonter, pomagati svojim radom drugima, potrebitima i također smatram da će jednog dana ovo nam jako koristiti u našem budućem radu u školi. Volonteri su od velike pomoći, kako korisnicima, tako i svim djelatnicima udruge Moje dijete. Ako nešto treba naprijed dodati ili pomažemo od srca da mi je lakše, ako mi je lakše naprijed, ako ne mogu pisati sami naprijed, pišem s njima sa olovkom, crtam. Već je ono što trebamo da naprijed, da bojamo s njima, ako treba što napiju se, da se i tako, sa glavnom. Ovom se manifestacijom udruga Moje dijete pridružila danima otvorenih vrata udruga i manifestaciji Hrvatska volontira, te zainteresirane na kreativan način upoznala s mnogobrojnim aktivnostima. Poštovani gledatelji, pratili ste još jedno izdanje emisije Kronika grada Solina. Budite s nama i za tjedan dana. Do tada srdačan pozdrav!